Poštovani gledatelji Večernjeg TV, dobar vam dan i dobrodošli u kabinu nove Žičare Sljeme koja je konačno nakon dugih mjeseci i čak i godina zavrzlama konačno krenula sa svojim radom. Gost s nama u kabini broj 83 je gradski zastupnik Renato Petek, član SDP-a Zagreb. Pa evo gospodine Petek, tu smo, vozimo se u kabini nove Žičare, kakvi su vaši dojmovi? Lijepo je voziti se naravno u gondoli Žičare, ovo će biti sadržaj koji će oplemeniti ponudu i sportsku i turističku, no treba će još puno raditi da Žičara bude održiva. Žičara je naravno jedan kontroverzni veliki projekt, izuzetno skup za gradsku blagajnu i Zagrepčane, gdje će se kroz otplatu kredita sveukupno izdvojiti preko 100 milijuna eura. No istovremeno je jedno ekološko prevozno sredstvo koje sad, pošto je izgrađena, takva kakva je, treba iskoristiti. Treba maksimalno potencijale staviti u funkciju upravo tih rekreativnih i sportskih sadržaja na Medvednici, koji su pluća grada Zagreba i, kako ja volim reći, jedan zeleni produženi dnevni boravak Zagrepčana. Uz vas kaznenu prijavu protiv Milana Bandića oko projekta Žičara podigao je i Tomislav Tomašević, a i vi ste podigli kaznenu prijavu prije 2 mjeseca. U kojoj fazi su te kaznene prijave i postupali netko u vezi Žičare? Mediji su objavljivali da su i prije bili izvidi. Da, sadašnji gradonačelnik je podigao kaznenu prijavu protiv tada Milana Bandića vezano za projekt Žičare, no kako on preminuo, onda su zapravo sve sudski procesi i istrage obustavljeni. Stoga sam smatrao bitnim, s obzirom da sam 5 godina pratio cijeli ovaj projekt i prikupio brojnu dokumentaciju, smatrao sam da je moja obveza kao građanina grada Zagreba podnijeti kaznenu prijavu protiv svih ostalih koji su bili uključeni u projekt, od projektiranja do same gradnje Žičare, izvedbe, jer smatram da postoji odgovornost onih zbog koji su odobrili poskupljenje projekta i netko je naprosto odgovoran, ne samo Milan Bandić koji je onaj krajnji potpisnik u ime grada Zagreba, ali svi oni koji su pripremali dokumentaciju, koji su odobravali poskupljenje cijena i dodatne radove. Radi se o svim pročelnicima, odgovornim osobama u ZET-u koji su bili direktno zaduženi za vođenje projekta, odnosno za njegovu realizaciju. Postoji njihovi potpisi na svim dokumentima, jer na primjer kad GIP Pionir podnese zahtjev da ima dodatne radove koji bi se trebali izvesti, onda je više tijela bilo zaduženo da odobre te radove kako bi Milan Bandić tada kao ovlaštena osoba ispred grada Zagreba potpisao i odobrio taj aneks ugovora. Dakle, prvo je to nadzor koji radi nad projektom, koji priznaje dodatne troškove. Vidjeli smo u onom višesatnom filmu koji je bio objavljen, jako je puno takvih momenata, no ja smatram da svakako treba razmotriti i vidjeti sve one koji su bili zaduženi i ispitati ih kako je zapravo došlo do svega skupa, jer ne mogu se pomiriti s činjenicom, niti da je Milan Bandić jedini odgovoran, jer niti je on pisao ugovor, niti je odobravao direktno, osim samim svojim onim zaključnim potpisom, za sve ovo što se dogodilo vezano za projekt. Nadam se da će neki izvidi koji postoje od strane USKOK-a uroditi plodom, jer smatram da je problematičnih nekih oko 90 milijuna kuna u samoj izgradnji kroz anekse ugovora, zbog toga sam i podigao kaznenu prijavu. Na kraju i sam grad Zagreb je podigao tužbu i priznaje da je oštećen za 60 milijuna kuna bez PDV-a vezano za projekt i kako je on vođen, kako je projektiran i planiran, pa ćemo vidjeti što će od toga na kraju biti, no naravno to su organi koji će provoditi tu istragu i očekujem s vremenom neku njihovu reakciju. Rekli ste nešto nekoliko tjedana prije otvaranja kako gradonačelnik Tomislav Tomašević ne bi trebao doći na samo otvaranje. Zbog čega ste mu to poručili? Pa, s obzirom na cijelu situaciju vezano za Žičaru, očekivao sam i s obzirom na njegove kritike koje je upućivao ranije na ovaj projekt, da on ne bi trebao doći i organizirati svečano otvaranje ovakvog projekta koji je toliko kontroverzan, koji je skup, koji je na kraju oštetio i gradski proračun. Očekivao sam da će on naprosto pozvati, na primjer, djecu Gračana,
da otvore žičaru, da je puste u promet, a bez da se radi velika svečanost, bez da se radi jedan dernek kako bi napravio samo Milan Bandić, jer je projekt takav da naprosto je trebao biti pušten u promet, a bez posebnih ceremonija. Kako to mislite, dernek u stilu Milana Bandića? Svi smo svjedočili, dakle, kako je izgledalo samo otvorenje i tko je sve bio prisutan. Dakle, gradonačelnik Tomašević je praktički kao da je ušao u cipele Milana Bandića i napravio cijeli jedan show i od druženja sa raznim ljudima koji su sudjelovali, a koji su suspektni u ovom projektu, pa do sve do Kraljeva ulice s kojima je zajedno i pjevao i družio se i slavio na neki način ovo otvorenje. To je ostavština Milana Bandića. Smatram da nije trebalo glorificirati i svečano otvoriti sa tolikom pompom i ceremonijama. Još se nismo ni bili ukrcali u gondolu, odnosno kabinu, a već smo uočili nekoliko nelogičnosti. Zbog čega su one nastale? Uz sam objekt žičare se nalazi vanjski parking koji je izgrađen na privatnim parcelama, za što još uvijek postoji spor i nije uredna dokumentacija, tako da se tamo ne može niti naplaćivati za sada parking kao što je planirano. S druge strane postoji garaža koja je izgrađena ispod samog objekta, gdje se stvaraju enormne gužve tijekom vikenda kada je pritisak dolazaka, dakle, gostiju na žičaru, gdje ljudi ne vide jasno na samoj prometnici koliko slobodnih mjesta, a koliko je zauzeto garaže, pa se stoga stvara veliki kaos na malom kružnom toku koji je napravljen na Gračanskoj cesti. To su neke male nelogičnosti, da je netko promišljao kako zapravo riješiti situaciju, sigurno ne bi napravio ovako neke poteze koje su prilično onda kaotične. Evo, stižemo i do još jedne nelogičnosti, a to je druga postaja Brestovec. Da, Brestovec ovdje je situacija gdje se može, dakle, izaći iz žičare, tako da ljudi mogu doći na mjesto na kojem nema nikakvog sadržaja. U blizini 50 metara od nas je bivša plućna bolnica koja je bila izuzetno važna za zdravstveni sustav grada Zagreba. Kada su se ljudi ovdje dolazili liječiti od tuberkuloze, sada je to ruševina na kojoj se doslovno ništa ne događa. Mi smo predložili vrlo konkretno, baš za cijelo područje Sljemena i Medvednice, da se napravi jedan plan i to on je usvojen u gradskoj skupštini, čime se obvezuje gradonačelnika da u sljedećim mjesecima napravi plan razvoja dodatnih sportskih i rekreacijskih sadržaja, jer je za opstojnost žičare bitno da se ovdje razviju razni novi sadržaji koji nisu toliko skupi, koji neki ne iziskuju puno financijskih sredstava, a sigurno bi poboljšali ponudu od naravno dječjih zabavnih parkova, adrenalinskih parkova. Ovdje se mogu napraviti sadržaj za razne klubove. Postoji mogućnost razvoja dvije penjačke stijene na Medvednici gdje bi oni imali prostor za baviti se svojim aktivnostima. Također biciklisti su zainteresirani da se naprave dodatne biciklističke staze osim jedne koja postoji kako bi i oni bili korisnici žičare, a to je sve potrebno bilo zapravo osmisliti dok se gradila žičara, dok se već znalo da će se ona realizirati, no nažalost ništa od toga nije realizirano za sada, ali za održivost projekta će biti važno napraviti taj plan i u skladu sa prostornim planom Parka prirode Medvednica vidjeti što je moguće napraviti, naravno, a da ne dođe do bilo kakve devastacije prirode i svega onog što je zaštićeno na samoj Medvednici. Gospodine Petek, stigli smo na Sljeme, žičarom Sljeme. I kaj sad čovjek može raditi? Tu je nekoliko ugostiteljskih sadržaja i nema ni dućana, nema ni sanitarnih čvorova. Kaj sad? Da, nakon lijepe vožnje dođemo na mjesto gdje nema novih sadržaja, dodatnih sadržaja. Nekako je sve slično kao prije 20-30 godina što se tiče kapaciteta ugostiteljskih. Postoji mogućnost i plan da se u tornju, kako je planirano, otvori jedan restoran. Naravno, kako smo na području parka prirode, ovdje postoji jedan prostorni plan vršne zone koji specifično dozvoljava ili brani određene sadržaje. O tome treba voditi brigu. I sami ste rekli, nema niti dovoljno sanitarnih čvorova. Čak i ovaj dio potpuno neuređen u okolnici što je uništena cesta kada se gradila žičara, a također postoji i prostorni parkirališni problem.
i to smo također apostrofirali. Dakle, treba osmisliti korištenje žičara u kontekstu i autobusnog prijevoza i prijevoza automobilom na način da cijena bude prihvatljiva kako bi se demotiviralo ljude da dolaze vlastitim automobilima. Vozimo se žičarom po ovoj promotivnoj cijeni od 50 kuna, povratna karta, međutim naši sugrađani za manje od mjesec dana, na primjer naši sugrađani iz Bjelovara, neće imati tu sreću i oni će platiti povratnu kartu 125 kuna. Što mislite, je li cijena karte za žičaru previsoka ili nije? Pa smatram da je. To je odluka gradonačelnika, naravno bivši gradonačelnik izgradio žičaru, ali sadašnji Tomašević je odlučio u suradnji sa ZET-om i odredio te cijene karata koje će direktno utjecati na broj putnika, odnosno i ekološki će utjecati. Bojim se zbog toga što će ljudi procijeniti da za 50 kuna mogu doći automobilom 4 osobe do vrha Sljemena. Promet se ne može zaustaviti sljemenskom cestom zbog toga što se radi o međužupanijskoj prometnici, o županijskoj cesti, tako da ne postoji mogućnost da se na drugi način demotiviraju ljudi da odlaze na vrh. Mi smo u SDP-u radili kalkulaciju koju smo i predstavili gradonačelniku, ali i javnosti. Smatrali smo da je 100 kuna za četveročlanu obitelj maksimalna cijena koja bi trebala biti. Naime, žičara je plaćena, odnosno bit će plaćena kroz kredit Zagrepčana koji izdvajaju prirez. Ona ima određene fiksne troškove, održavanje, broj zaposlenika koji rade na žičari, plus naravno neki dodatni troškovi kao što je struja. Stoga smo smatrali da je bolje da žičara bude iskoristiva u smislu da ne voze prazne kabine, nego da ona se maksimalno popuni u svom kapacitetu, što je otprilike 1500 putnika na sat. Ono što je važno je i vrijeme kada će žičara voziti. Poslije podne bi bilo također bitno i navečer, ne samo kad je skijaška sezona, već i općenito da ljudi mogu i poslije posla da stignu otići na naše brdo i provesti nekoliko sati na Sljemenu. Ovdje na ovom mjestu gdje upravo stojimo vrlo jasno se čuje buka koju proizvodi žičara, kako prva postaja, tako i kutna građevina, čuje se i buka i tramvaja. Je li problem buke sljemenske žičare riješen adekvatno? Za sada nije, dakle žičara vozi sporije nego što je trebalo biti. 4 metra u sekundu umjesto 6, pa je onda buka nešto manja i prošla je tu kontrolu. Podsjećam da je HDZ promjenom tog pravilnika zapravo riješio pitanje buke. No, gradonačelnik će održati obećanje što je najavio, da će se postaviti dodatni bukobrani u sljedećih mjesec dana, bi trebali početi ti radovi, što je bitno kako bi se dodatno i maksimalno mogla smanjiti buka ljudima koji se ovdje nalaze, koji ovdje žive, jer je to bitno za njihovu kvalitetu života.